Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacije. U Hrvatskoj je u posljednja 24 sata zabilježeno 6136 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a nažalost umrlo je 67 osoba, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Trenutno je 33563 aktivnih slučajeva, a među njima je 2551 pacijent na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru 323 pacijenata. U samoizolaciji su trenutno 24738 osoba. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 1387 obrađenih testova, danas je 555 novooboljelih osoba s područja županije pozitivno na COVID infekciju. Najviše ih je u Splitu, njih 253. Od ukupnog broja novooboljelih, 352 osobe su kontaktiranije zaraženih, dok se ostale epidemiološke obrađuju. Ukupno 721 građanin nalazi se u samoizolaciji. Na bolničkom liječenju je 172 COVID pacijenata u KBC-u Split, od kojih se 34 liječi uz pomoć respiratora. Prema izvješću Kliničkog bolničkog centra u Splitu, protekla 24 sata preminule su tri osobe, dvije ženske u dobi od 82 i 86 godina, te jedna muška u dobi od 71 godine. Osobe su bile zaražene COVID infekcijom. Skupina splitskih prosvjednika protiv COVID mjera sinoć je došla pred stan gradonačelnika Ivice Puljka, te su ga zatražili da se spusti ispred zgrade i razgovara s njima. Gradonačelnik Puljak nije se odazvao na njihov poziv, a evo kako je ovaj događaj komentirao dogradonačelnik Bojan Ivošević. Ja bih razumio da on već nije izašao ispred Banovine. Oni su došli ispred Banovine, razgovarali su s njim i onda zatim nije bilo potrebe. Ja znam da mnogi se aludiraju i na ono vrijeme kada sam ja nešto slično napravio, ali vi ste svjesni tu bili da je tu bilo manje od 20 ljudi, nije bilo potrebe prijavljivanja okupljanja, nije bilo vike, nije bilo galame. Jedan poziv osobi koja je ignorirala naše mailove, naše pozive na okrugle stolove i nikad se nije tila suočiti s nama. Ivica Puljak, za razliku od nekih prije, je izašao pred prosvjednike i s njima komunicirao direktno lice u lice. Zaključili su da se oko nekih stvari ne slažu i jasno im je poručeno da najveći neprijatelj trenutno u našem društvu je virus i da se protiv njega trebamo boriti i nakon toga ja ne vidim svrhu ovoga što oni rade. Nakon što je splitski gradski vijećnik i donedavni SDP-ovac Ante Franić iznio kritike na račun prijedloga o ustroju gradske uprave splitskog gradonačelnika Ivice Puljka, javili su se i splitski socijaldemokrati sa sličnim mišljenjem o ovom preplaćenom štivu, kako ga je nazvao Franić. Od nove ere koju je najavljivao gradonačelnik Puljak imamo samo najavu, dok od konkretnih mjera nemamo ništa. Izjavio je to SDP-ov splitski gradski vijećnik Davor Matijević, ističući kako prijedlog o ustrojstvu gradske uprave nije ništa drugo no nastava kontinuiteta politike koja Banovinom caruje već godinama. Ono što je temeljni nedostatak ovog ustroja je jednostavno nedostatak ambicije da se gradska uprava napokon učini manjom i funkcionalnijom. SDP od gradonačelnika dok smo bili partneri tražio dvije stvari. Tražili smo racionalizaciju i konkretne mjere kako će se smanjiti broj zaposlenih u Banovini, te smo tražili da se poveća maksimalno funkcionalnost i efikasnost gradske uprave. Od svega toga, ovaj prijedlog nažalost nije ispunio ni jedan kriterij. Smanjenje broja zaposlenika sa 411 na 350 u Banovini bio je cilj kroz promjenu ovog ustroja. To je moguće vrlo lako. Mi smo predložili jedan registar zaposlenika gradske uprave, gradskih firmi i gradskih ustanova. To bi bio jedan skup svih zaposlenika gdje bismo imali njihovu struku, njihove reference i njihove mogućnosti. A onda bismo uz pametno upravljanje mogli prebacivati iz jedne firme u ustanovu ili drugčije ukoliko ima potrebe, odnosno kad se otvori mogućnost, kad se otvori prostor za tako nešto. Ističe kako će biti povećani izdaci za plaće zaposlenih prema planu splitskog gradonačelnika Ivice Puljka. Ne samo da gradonačelnik nije predvidio nikakvo smanjenje zaposlenika, nego je u proračunu za 2022. godinu predviđeno čak 25 milijuna kuna veći rashodi za plaće. Jedan dio istina odlazi na povećanje s obzirom na kolektivni ugovor, to je
je za predškolske i školske ustanove, ali dio ipak ide za plaće, što znači da se predviđaju nova zapošljavanja. Također iz SDP-a ističu kako postoji i način smanjenja broja upravnih tijela sa trenutnih 12 na 6. Kako smo mi predvidili, to je Ured grada, Služba za unutarnju reviziju, Služba za strateška planiranja i razvoj EU fondove, Upravni odjel za društvene djelatnosti, Upravni odjel za ekonomske poslove, Upravni odjel za komunalu, urbanizam i izgradnju. Kažem, to je naš prijedlog. Znači, mi nećemo inzistirati na tome, ali ovo je jedan naš prijedlog o kojem želimo raspraviti na gradskom vijeću. Znači, to ono što je, da je pitanje samo će li biti 6 ili 8, to bi bila situacija gdje bismo se vrlo lako mogli dogovoriti. Ovdje je nama suštinski problem što nema apsolutno nikakve promjene od načina funkcioniranja kako je to bilo do sada. Ovu studiju izrađivao je Ekonomski fakultet u Splitu, te smatra kako za istu i nedostatke u njoj nisu krivi oni, već naručitelj. Kad su u pitanju konzultanti, a u ovom slučaju to je bio Ekonomski fakultet, oni vam rade po ograničenjima koja su im zadana od naručitelja. Znači da od njih gradonačelnik tražio da mu pripreme jedan prijedlog ustroja gdje bi se moglo doći do 350 ili 300 zaposlenika, onda bismo vjerojatno imali to na papiru. Mi ovako nemamo. Ovako imamo jednostavno jedan kontinuitet, jer nema suštinskog odmaka od onoga što je bilo do sada i u ovom starom ustroju koje je HDZ napravio u prošlom sazivu. A jedna od neprihvatljivih činjenica za SDP svakako je i Puljkova suradnja s HDZ-ovom Kristinom Nuić-Prka. U radnoj skupini koju je gradonačelnik sam oformio je sudjelovala i istaknuta HDZ-ovka Kristina Nuić-Prka. Smatramo apsolutno neprihvatljivim da osoba koja je došla prije godinu i pol dana u Banovinu, vi svi znate, mediji su pisali o tome na poništene natječaje, uspjeli su iz drugog ili trećeg puta ubaciti u sustav na mjesto koje su oformili samo za nju, da ona bude ta osoba. Ja ne ulazim u njene kvalitete, apsolutno ne, ali moram iskazati prvo da mi je problematično da je ponovo korištenje HDZ-ovih resursa. Ono što SDP traži, dostava je novog prijedloga, jer ovaj neće podržati. Ipak, s druge strane, stoji proračun te zazivanje novih izbora. Što se tiče proračuna, što se tiče odnosa prema partnerima, to apsolutno je svima jasno. Gradonačelnik je u 2 mjeseca 2 istraživanja platio za testiranje rejtinga njegove stranke i njegov osobni. Što bi to gradonačelnik na početku mandata radio ukoliko ne želi izazvati nove izbore? Pa pogledajte samo povijest odnosa gradonačelnika i sa SDP-om i sa Mostom i način na koji funkcionira uopće sada ta programska suradnja, gdje je gradonačelnik, kolega iz Mosta, obično ne želim previše analizirati, želim biti maksimalno korektan, ali ovo je ono što sam iz medija ja osobno pročitao. Znači, Most se žali da nije uvažio njihove amandmane, a gradonačelnik nakon 3 dana izađe u medije i kaže, ja sam uvažio, mi smo zajednički radili taj proračun. I onda ja ne znam, nije mi sasvim jasno na koji način ide ta suradnja, ali mi je sasvim jasno da gradonačelnik želi ispotencirati nove izbore. A hoće li na kraju biti dovoljno ruku za ovaj Puljkov prijedlog i hoće li uistinu biti novih izbora? Znaće se na nadolazećim sjednicama Splitskog gradskog vijeća, od kojih je prva na rasporedu ovog petka. Udruga Infozona u suradnji s gradom Splitom u sklopu inicijative Split grad za mlade organizirala je događaj Kavom protiv tlake, gdje su mladi s dogradonačelnikom Bojanom Ivoševićem razmijenili stavove i ideje kako unaprijediti njihov život u Splitu, te koji su to problemi koji njih brinu. Prije 3 mjeseca pokrenuli su inicijativu Split grad za mlade kako bi podigli kvalitetu života mladih u gradu. Ovom kavom su željeli doznati što prema mišljenju mladih nedostaje Splitu, kako bi bio grad upravo za tu populaciju. Zapravo želimo mlade uključiti, dakle, u procese donošenja odluka, ali pristupiti na jedan neformalni način, dakle jedna kava, obična kava, a često se stvore jako dobre ideje. Tako se nadamo da ćemo i danas dobiti neke prijedloge, neke stavove mladih. U prethodnom razdoblju proveli smo istraživanje koje je još u fazi zapravo provedbe, već imamo više od 1300 odgovora mladih putem online upitnika, sada provodimo fokus grupe. Riječ je zapravo o istraživanju koje prethodi daljem procesu izrade gradskog programa za mlade. Dakle, riječ je o strateškom dokumentu grada Splita kojim se isto usmjeren na podizanje kvalitete života mladih, i ono što moram istaknuti, to je, dakle, ta brojka od 1300, više od 1300 uključenih mladih je rekordna brojka koliki broj mladih uključen u proces izrade tog dokumenta. To još jednom dokazuje da mladi nisu pasivni, da mladi nisu nezainteresirani, nego da im se treba pristupiti na jedan drugačiji način, prilagođen način mladima, pa evo i ova kava je zapravo taj prilagođen način pristupa mladima. Kao što vidite, pristup izradi
ovoga novoga programa za mlade, možda je malo nekonvencionalan, malo drugačije nego što ste navikli. To je prije svega zato što se vremena mijenjaju. Mladi više ne govore poštovani, uvažena, gospodo i takve rečenice. Mladima se mora pristupiti direktno na terenu, na ulicama grada gdje oni se druže, gdje se zabavljaju i s njima ostvariti direktnu komunikaciju i primiti taj input od njih što je njima u ovom gradu potrebno. Naravno, sve njihove želje ne mogu se ostvariti preko noći, ali oni mogu biti dobar pokazatelj u kojem smjeru treba ići. Ova akcija je samo jedna od brojnih u tom smjeru okrenuta kako bi primili njihov direktan input. Sami anketni upitnik koji je ove godine proveden na jedan malo moderniji način preko društvenih mreža ima skoro 700% bolji rezultat odziva mladih na odgovore. Tako da vidi se da mladi su zainteresirani za reći što im treba, što im je potrebno, samo eto mora se naći kanale, metode kako do njih doprijeti. Iako je istraživanje još u fazi provedbe, a rezultate će imati do kraja godine, ističu da su u razgovoru s mladima došli do određenih problema koji ih brinu. Imali smo određene, ajmo reći, video upitnike s mladima oko škola, na ulicama gdje su oni govorili nekakve stvari. Neke stvari su nadležnosti grada, neke nisu. Da, noćni busevi su jedna tema koja ih zanimaju, da bi se vraćali iz izlaska. Neki su iz okolnih općina pa ovdje studiraju ili idu u srednju školu pa imaju problem u svojim općinama, da se regulira nešto s prometom. Za mjesto za izać, za divno čudo, tu su zadovolji po tom pitanju, ako ja smatram da uvijek može bolje, ali kažem, najviše im fali sadržaja koji bi im popunio ovo slobodno vrijeme između obaveza na fakultetu i školi. Često istican javni gradski prijevoz kad govorimo o srednjoškolcima, dok studenti su zabrinuti za stambeno pitanje i čini se da je to svakako problem kojim će se grad Split morati pozabaviti konkretnije. Mladi žele u gradu svašta, od više zabave, kvalitetnijeg slobodnog vremena, više prilika za zaposlenje, boljeg rješavanja stambenog pitanja. Već tim kažem, konkretne rezultate, stvarno ako će biti ne naše ovako sporadični razgovori, krajem godine možemo očekivati da ćemo objediniti te rezultate istraživanja. A evo kako mladi vide grad Split te što mu nedostaje iz njihove perspektive. U gradu Splitu bih naglasila, za mene jedan od najvećih problema, nedostatak centra za mlade, znači nedostatak neke ustanove, organizacije koja bi pružila mogućnost za druženje, neformalno, najglavnije, i mogućnost informiranja mlade o bilo kakvom pogledu života, socijalizacije, mogućnosti, na kraju krajeva volontiranja, mobilnosti. Znači, nas mlade, evo, govorim u ime studenata, najviše muči mogućnost nekakvih kulturnih druženja, izlazaka, znači sportske aktivnosti koje su pristupačnih cijena ili sad nekih događanja, sad ja karikiram, to su neki pub kvizovi ili nešto gdje se mogu okupiti mladi, da je nekako strukturirano, a ne mora čak ni biti strukturirano, ali evo, na primjer, da je neka tipa šta ima u Zagrebu, studentski centar, gdje možeš doći popiti kavu, igrati na kompjuter ili nešto istraživati, nešto da zimi, ono, proliče, lipo vrijeme, možeš vani šetati, ali zimi kao neki kutak gdje mi možemo ići i tako. I još bi samo htjela reći, znači, stambeno pitanje mladih, mislim da je to općenito problem, ovdje u Splitu dignu cijene, a ono, kvaliteta Jugoslavija. Problem koji se konstantno ponavlja je javni prijevoz. Mladima je jako velik problem doći u školu, vratiti se iz škole i uopće u kojem stanju su naši autobusi, kako idu linije, koliko često i takve stvari. To je bio jedan od glavnih problema koji su naglasili. Stanovanje je možda za ove malo starije mlade koje uključuju i mene, i to je definitivno nešto što je problem. Cijene u Splitu su baš skočile previše i nema tu više, živim negdje blizu centra grada. Ili živiš na kraju grada ili si se zapravo iselio i živiš u Kaštelima, Solinu ili nešto tako. Tako da je to definitivni problem koji bi trebalo riješiti. Mladima grada Splita već sutra pripremaju još jednu akciju Kavom protiv tlake. Kad nastavljamo dalje, već u četvrtak imamo i kavu sa savjetom mladih. Dakle, želja nam je to savjetodavno tijelo gradskog vijeća također demistificirati, približiti ga mladima. Iako je to zapravo 22 mladih iz splitskih udruga, političkih stranaka, neformalnih inicijativa, nedovoljno je poznato to savjetodavno tijelo gradskog vijeća, nedovoljno je poznata njegova uloga. I eto, sa isto jednom kavom, sa jednim druženjem, jednomjesečnim
želimo i to savjetodavno tijelo gradskog vijeća približiti mladima kao još jedan kanal suradnje i dijaloga mladih i donositelja odluka. Mladim građanima Splita poručuje da im ne bude tlaka te da se uključe u kreiranje gradskog programa mladih, a to mogu učiniti putem društvenih mreža inicijative Split grad za mlade, kazao je Biličić. Ni korona neće zaustaviti božićnu tradiciju. Kulturno-umjetničko društvo Jedinstvo priprema se razveseliti sve Splićane i goste grada pod Marjanom ni više ni manje nego kolendavanjem. Pjevat će se svake subote na različitim lokacijama u centru grada Splita, a mi smo provjerili kako teku njihove probe. Pravi blagdanski ugođaj probudili su u nama članovi Kuda Jedinstvo, koji se pripremaju kolendavat po splitskim kaletama. Evo, mi već od 2017. godine imamo kolendavanje po gradu. Što je kolendavanje, to svi valjda znaju, u stara doba su ljudi išli od vrata do vrata, dvora do dvora, pjevali, uveseljavali domaćine i time bili nagrađeni. Mi već od 2017. to radimo, međutim COVID nas je malo poremetio, već 2 godine zaredom nismo bili u gradu, ali evo ove subote, znači 27.11. krećemo na novo, naš folklorni ansambl, odnosno vokalna skupina folklornog ansambla, ove godine malo pojačana sa dječjim ansamblom, kreće put grada, osvaja svoj grad, dariva svoje pučane sa lijepim pjesmama kolendarskim i eto, uvodimo nekako baš u ovom dobu sada kad su svi nekako malo negativno raspoloženi, uvodimo ih u jedno adventsko ozračje i eto, sa pjesmom i sa nekim mirom i nekom dobrotom. Nadamo se da ćemo doprijeti do duša i srca svih ovih građana našeg grada. U takvo što nema sumnje kada svoju ljubav prema običajima i tradiciji prenesu mlade generacije koje već godinama upravo to i njeguju u Kudu Jedinstvo. Se upisala baš u Jedinstva davne 2006. godine kao mali pačić u 4. razredu osnovne škole, jako skeptična na početku. Mama me doslovno tjerala kao idi, probaj, ako ti se ne svidi vratit ću te doma. Međutim, prvi put kad sam to probala, to je bio onaj takozvani probni trening, odnosno proba, zaljubila sam se već u ekipu, u društvo, u ono što radimo, pjesmu, ples i to sve skupa. Tako da sam ostala jeli dan danas, tako da sam evo trenutno jedna od najstarijih članica ansambla. Ja sam prvi kontakt sa Jedinstvom ima kad sam bila osnovna škola, dovela me pred vrata Jedinstva moja mama. A naravno to je bila tipična onako reakcija, kakav folklor, zar iko ide na taj folklor, ja želim ići vanka igrati balon, sport, neki tako to nešto. Da bi se onda karma dobrih nekih 15 godina kasnije vratila kad me cura moja koja je plesala, koja je tada plesala u Jedinstvu, bili smo skupa u razredu u školi, vidjela je valjda da ima nekakvog dara, talenta, šta li već, i bilo je kao ma trebaš ti doći, ma vamo tamo, nije iz početka baš to. Da skratim, nije me trebalo puno previše tad nagovarati za doći. I evo, kao što bi fanovi Hajduka i Torcide kazali, od 2005. to traje i za sad me još nije štufalo. Nikoga zasigurno neće ostaviti ravnodušnim kada čuju sve što su ovi mladi umjetnici pripremili. To je jedna tradicija koja je više popularna u Dalmaciji i na jednom drugom dijelu priobalja. Za božićno vrijeme, naravno, pogulaze se mnoge kuće, pjevaju se božićne pjesme, prikupaju se određeni darovi ili prihodi za modernije doba, čak i za neke humanitarne akcije, a sve u cilju očuvanja naše tradicije i pogotovo narodne glazbe. Tako će se pjevati 4 različite skladbe, od kojih će jednu predvoditi najmlađi članovi ovog kulturnog umjetničkog društva, koji broji više od 100 godina postojanja. Sve su riječ o skladbama koje su s našeg priobalja. Imamo posebne, sad neću otkrivati, neka ljudi dođu poslušati malo naš nastup, ali jednu fantastičnu kombinaciju skladbi gdje će nastupati jedan dječji sastav manji, gdje će nastupati ženski vokalni ansambl, muški vokalni ansambl i kao prvi put kao folklorni zbor, odnosno 4-glasni folklorni mješoviti zbor. Po
Poznata je činjenica kako KUD Jedinstvo svoje članove uči ne samo tradiciji, pjesmi i plesu, već i životnim vrijednostima. Vrijednosti nekakve koje smo dobili ovdje, pa prvo na osobnom planu sam upoznao dosta o hrvatskoj kulturi, što nisam znao, dobro, to sad zvuči kao onako malo izlizana fraza nekako, ali doista mi svi stojimo danas na bazi ljudi i generacija koje su prije nas živjele i bile tu. Vidjeli smo svi svita, upoznali različitih zemalja, kultura, rasa, nacija, obogatili smo i svakako proširili svoje vidike. Malo smo izašli van svojih okvira nekakvih, ono, vidjeli stvari koje ne bi da smo stajali u ulici igrali balon. Jačanjem tehnologije i ovih suvremenih vrijednosti zapravo na kraju dana si opet nekako sam i uvijek se nekako vraćaš onim što te zapravo drži i ispunjava, a to je zapravo nama jedinstvo, a jedinstvo je zapravo nazivnik i za zajedništvo, i za neki kolektiv koji mi imamo i za očuvanje baštine koje je ono itekako bitno, tako da smo i dalje nekako čvrsti čuvari iste. KUD Jedinstvo najčešće se prepoznaje po tradicionalnom plesu, a vježbanje im nije uspjela uskratiti niti pandemija COVID-a. Naime, oni složno rade unatoč svim preprekama na koje su naišli. Evo, mi se stvarno snalazimo, radimo po grupama kako bi mogli spriječiti ovu mogućnost zaraze cijelog ansambla. Snalazimo se, ne želimo prestati sa radom i evo, kao što sam rekao, u manjim grupama radimo i plesni i pjevni dio našeg repertoara. Trebalo bi biti čudno što se nalazimo u našoj garderobi, jer ovo je prostor naše garderobe, ali eto, prinuđeni smo bili ovdje napraviti jedan dio za naš orkestar, jer se u 9. mjesecu dogodila ta, ajmo reći, pošast poplave u muzičkoj sali i trenutno to je jednostavno neiskoristiv prostor. Mi smo se snašli, kao i uvijek, evo, u 100 godina uvijek se nešto snalazimo, pa evo i sada. Tu smo, svi su zajedno na okupu, družimo se i jednostavno za nas vrijeme nestaje. Ali vrijeme će zasigurno stati na koji trenutak onima koji se zateknu na ulicama Splita u subotu, kada će božićni duh u gradu probuditi upravo KUD Jedinstvo. Zači u skaline, a ti ja ne budina, podigni se sa komina. Splitski savez sportova je u kinodvorani Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk na Poljudu upriličio prezentaciju za gradske vijećnike kako bi im približio stanje splitskog sporta, objasnio ustroj, potrebe i proračunski deficit. Prezentaciju su vodili Igor Boraska i Lucija Zaninović, a prilog donosi Joško Elezović. Zahtjevi saveza bili su vrlo jasni. Za potrebe financiranja trenera u sportu Splitskom savezu športova nedostaje 5 milijuna kuna. Prezentacija je trebala poslužiti kao objašnjenje i poticaj vijećnicima Splita da shvate da bez ulaganja u sport neće biti ni rezultata. Potreba je da proračun za sport bude izdašniji. Na zadnjoj olimpijadi, kao što ste čuli, osvojili smo 2 zlatne olimpijske medalje, 1 srebro i 1 broncu, i jedan pozitivan trend se prepoznaje u splitskom sportu i mislim da to grad i gradske vlasti trebaju prepoznati i poduprijeti splitski sport. Što znači da ćete dignuti ruku za više novaca ili preko ili za splitski sport? Apsolutno. Ako neko od kolega da amandman, ako ne bude da ću ga ja, zasigurno ćemo tražiti više sredstava jer smatram da to zaslužujemo. Je li 2022. tako zvuči optimističnije i koliko je to zapravo realno? Mislim da je realno. Onaj koji želi nađe način, onaj koji ne želi nađe razlog. Splitski sportaši su našli način kako da osvoje olimpijske medalje unatoč nedostatku sredstava koje je bilo evidentno svih ovih godina u splitskom sportu. Tako da ako gradske vlasti žele naći novac i pomoć splitskom sportu, oni će sigurno to napraviti. Na govornicu se popeo gradonačelnik Ivica Puljak koji je izgovorio riječi: para nema, nismo ih zaradili, neće ih ni biti. Nemamo odakle uzeti i nećemo se zaduživati. Reakcija vijećnika bila je glasna, baš kao što to radi oporba, svi su se složili da pod svaku cijenu treba naći put kojim bi se sredstva namaknula.
Predsjednik Splitskog saveza športova bio je Igor Boraska, bio je i gradski vijećnik, bio je i vrhunski sportaš. Možda najkompetentniji da komentira sadašnje stanje splitskog sporta. Znači, vidite, povećanje proračuna, zapravo sportskog dijela proračuna, sad je na rukama gradskih vijećnika i u rukama gradonačelnika i njegovih službi. Mi smo iskazali koje su potrebe splitskog sporta, dakle skrbimo više od 200 klubova, 16.000 sportaša prođe skoro svakodnevno kroz splitske klubove, dakle to su ogromne brojke, znamo i za vrhunske rezultate splitskih sportaša, sad smo ovdje svjedoci bili tome, svi su naši najuspješniji olimpijci bili tu, također puno djece u sportu, ovi rezultati su povukli još veći broj djece da dođu, da pristupaju splitskim klubovima, dakle zaista potrebe su velike, ja se nadam da će uz neki konsenzus na gradskom vijeću to ipak se izglasati, ta potreba, koliko smo rekli, nekoliko miliona viška, kad se to podijeli sa brojem sportaša i vidjet ćete da to nisu neki veliki novci. Prezentacija je ispunila zadatak. Približila je ljudima koji odlučuju o raspodjeli novca u gradu stvarno stanje u trofejnom Splitu. Rasprava nakon toga više izgledala kao politička razmirica vlasti i oporbe nego na traženje konstruktivnih rješenja. Predsjednik saveza ipak nije krio optimizam. Što se tiče današnjega sastanka, večerašnjega, drago mi je nakon naše prezentacije da se razvila jedna konstruktivna rasprava, da su gradski vijećnici došli u velikom broju koji su ponudili čak neke svoje prijedloge koji su nas u većini slučajeva i podržali i ja se nadam svemu najboljemu i da će se udovoljiti našim zahtjevima. Gradonačelnik je rekao novaca nema, gradski vijećnici kažu može se naći. Pa ja sad ne bi tu, ja ću vam reći jednu stvar, mi sportaši smo po meni i bar ovo iz iskustva što gledam loši političari, jer se vodimo više srcem, impulzivni smo i mislimo da ćemo sve napraviti preko noći onako kako bi mi tili. Međutim, to baš ne ide tako, tako da ne bi se htio miješati. Čuli smo što su rekli gradski vijećnici, gradonačelnik je rekao drugu stvar. U konačnici zajedno će donositi proračun pa ćemo vidjeti kako će to sve skupa završiti. Optimistični ste. Jesam, uvijek. Pod krovom Poljuda podršku Savezu sportova dali su brojni splitski sportaši, aktualni i bivši, svjetski i europski prvaci, olimpijski pobjednici. Ulaganje u sport, to bar svi znaju, višestruko se vraća. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!